19:30, dobro večer, dobrodošli u Dnevnik. U napadu automobilom bombom u Jemenu ubijen guverner pokrajine Aden, jemenski ogranak ISIL-a preuzeo odgovornost, teroristički incident u londonskom metrou. Je li BiH političko-društveno zapušten prostor, stručnjaci intelektualci upozoravaju, osim cilja Bosna i Hercegovina može biti i rasadnik terorističkih aktivnosti. Kako postati državni sudac ili tužitelj? Istražujemo koje su potrebne reference i iskustva za mjesta u najvišim pravosudnim institucijama, koja su i poštuju li se pravila pri imenovanju. Uvertira u blagdansko ozračje i darivanje, Sveti Nikola i ove godine poklonima u čizmama obradovao one najmlađe. Ogranak ISIL-a u Jemenu preuzeo odgovornost za jutrošnji napad automobilom bombom u kojem je ubijen guverner jemenske južne pokrajine Aden i 6 njegovih tjelohranitelja i suradnika. Džafar Mohamed Saad, guverner jemenske pokrajine Aden, ubijen u eksploziji automobilske bombe u rezidencijalnom kvartu istoimenog grada. Odgovornost za napad na konvoj vozila u kojem je Saad putovao prema svom uredu na Twitteru je preuzeo jemenski ogranak ISIL-a. Uz guvernera je u tom napadu ubijeno 6 njegovih tjelohranitelja i saradnika, a nekoliko osoba ranjeno. Kogoda je izveo ovu operaciju, htio nam je pokazati šta znači odsustvo države, a to je ono što je Džafar Saad pokušavao da kaže posljednjih dana. Saad, inače bivši general, nedavno je preuzeo dužnost guvernera. Bio je blizak predsjedniku Abdurabu Mansuru Hadiju, koji se prošlog mjeseca vratio iz Saudijske Arabije, u kojoj je prije skoro 8 mjeseci pobjegao od šijskih pobunjenika Hutija koji se u Jemenu bore protiv njega. U međuvremenu, u istočnom dijelu Londona, jedna osoba je teže, a dvije lakše ranjene sinoć u napadu muškarca naoružanog nožem na Leytonstone metro stanici. Kako navode britanski mediji, napadač je prije nego što su ga pripadnici policije zaustavili i savladali, uzviknuo: "Ovo je za Siriju." Čuo sam za pomaganje, mislim da je to bio ženski glas koji je dozivao u pomoć. Svi su počeli da bježe, a muškarac je počeo da ganja djevojku po stanici. Žrtva je pala na pod i on je šutirao. Pozvao sam policiju kada je izvadio nož i izbo žrtvu. 29-godišnji napadač je optužen za ubistvo, a policija napad tretira kao teroristički incident. Istragu provodi antiteroristička komanda. Još nismo u potpunosti sigurni u motiv ovog napada. Napad na putnike na stanici londonskog metroa se dogodio samo nekoliko dana nakon što je Velika Britanija odobrila pokretanje zračnih napada na ISIL u Siriji. Za to vrijeme najmanje 32 pripadnika te ekstremističke grupe su ubijena, a 40 ranjeno u sirijskom gradu Raki u seriji zračnih napada za koje se pretpostavlja da ih izvodi koalicija pod vodstvom Sjedinjenih Država. Prava drama odvijala se na današnjem letu njemačke zrakoplovne kompanije Lufthansa na letu Frankfurt-Beograd. Drama je započela na nebu iznad Austrije kada je Jordanac s američkom putovnicom zaprijetio da će otvoriti vrata zrakoplova i pokušao upasti u kokpit. Posada i putnici, među kojima su bili rukometaši rukometnog kluba Vojvodina iz Novog Sada, uspjeli su ga savladati pa je zrakoplov sigurno sletio u Beograd. Jordanac, kojeg je policija uhitila po slijetanju u beogradsku zračnu luku, prosljeđen je trećem osnovnom tužiteljstvu na saslušanje, a određeno mu je zadržavanje u pritvoru do 48 sati zbog kaznenog djela izazivanje opće opasnosti. Bosna i Hercegovina ne samo da može biti cilj, nego i rasadnik terorističkih aktivnosti ukoliko dođe do daljnje etničke podjele i segregacije, smatraju intelektualci Kruga 99, koji su na današnjem okruglom stolu razgovarali o terorizmu kao posljedici sukoba politika. Bosna i Hercegovina je u dubokoj političkoj krizi i društvenoj zapuštenosti, što je jedan od najvažnijih uzroka neizgrađenosti adekvatnog sistema sigurnosti koji će odgovoriti na izazove, a najveći je terorizam, istaknuto je na sesiji Kruga 99. Bosna i Hercegovina je posljedica prvo svjetskih politika i međunarodne zajednice koja je prenešena na teritoriju Bosne i Hercegovine, gdje je nastavljena, da kažem, ta politička ili loša politička ili politička kriza koja decenijama traje, koja ne da naprijed ovoj zemlji. U borbi protiv terorizma ključna je povezanost predstavnika vlasti sa građanima kao i sa lokalnom zajednicom. Sa druge strane, problem predstavlja sigurnosni sistem koji je, prema mišljenju profesora Kovačevića, skup i neefikasan i koji je, kako tvrdi, zakazao na svim nivoima. Mnogo je nivoa vlasti gdje se bilo rješavanje bilo kojeg problema svodi uvijek na pitanje nadležnosti. Mi zaboravljamo da svaka agencija ima nadležnost da djeluje u sprečavanju krivičnih djela. Mi to ne radimo, mi se iscrpljujemo da vidimo ko je teritorijalno nadležan, ko je nadležan neki drugi način, ko je funkcionalno nadležan.
Intelektualci Kruga 99 smatraju da ukoliko se u Bosni i Hercegovini nastavi politika etničke segregacije, diskriminacije i podjele BiH, naša zemlja neće biti samo medij za političko-teroristička djelovanja, nego će istovremeno biti i rasadnik terorizma. Jedino rješenje vide u obnovi kulture i načina života u BiH, kao i obnovi borbe protiv terorizma u koju će biti uključeni svi građani i sve političke opcije. Sutra u Sarajevu počinje dvodnevni ministarski forum pravosuđa i unutarnjih poslova Europska unija Zapadni Balkan koji organiziraju Ministarstva sigurnosti i pravosuđa Bosne i Hercegovine, a na poziv Luksemburga kao zemlje koja predsjedava Vijećem Europske unije i u bliskoj suradnji sa Europskom komisijom. Na skupu će biti razmatrano trenutačno stanje i napredak u oblasti unutarnjih poslova i pravosuđa te definirane smjernice zajedničkog djelovanja u borbi protiv organiziranog kriminala, terorizma kao i pitanja migracija. Gost dnevnika je Bakir Daudbašić, tajnik Ministarstva sigurnosti BiH, ujedno jedan od domaćina sutrašnjeg foruma. Dobro večer, dobrodošli u dnevnik. Dobro večer i vama i gledaocima Federalne televizije. BiH će dakle sutra i preko sutra biti u središtu, kada govorimo o Europskoj uniji i Zapadnom Balkanu, zemljama, kada govorimo o sigurnosti i kada govorimo o pravosuđu. Tko sve dolazi i koja su očekivanja Bosne i Hercegovine kao domaćina? Dakle, sutra počinje skup ministara unutrašnjih poslova u popodnevnim satima i doći će svi ministri unutrašnjih poslova zemalja Zapadnog Balkana kao i ministri zemalja Slovačke, Holandije i Luksemburga koje će predstavljati Evropsku uniju i Evropsku komisiju, kao što rekao ste, pod predsjedavanjem Luksemburga. Očekujemo dolazak i Evropskog komesara za unutrašnje poslove gospodina Avramopoulosa i veliki broj gostiju, direktora i rukovodioca evropskih i drugih institucija koje su srodne unutar sada aktivnosti očekivanja. Naših. Očekivanja su prije svega da se dođe do jednog konsenzusa vezano za uspostavljanje regionalnog centra koji će se baviti pitanjima borbe protiv ilegalne trgovine oružjem u Sarajevu, koji bi trebao biti u Sarajevu, budući da je Bosna i Hercegovina nakon zaključaka na konferenciji u Tirani prije nekoliko godina uradila najviše, možemo slobodno tako reći, na tom polju, tako da smo prepoznati i nadam se da će sutra jedna takva odluka biti donesena i da ćemo u budućnosti moći biti domaćin takvog centra. Mi smo uglavnom spremni za to da budemo središte. U svakom slučaju, da, Bosna i Hercegovina i Sarajevo su pokazali već u više navrata da mogu biti domaćin uspješnih inicijativa, pomenut ću najvažniju RCC. Dakle, sigurno da. Dobro, kada govorimo o ključnim problemima s kojim se danas suočava Europska unija i zemlje Zapadnog Balkana, to su prije svega terorizam i migracije. Sutra ministri unutarnjih poslova će raspravljati o toj tematici. Biće donesene i određene smjernice. Što će one u suštini, možemo li sada već znati, sadržavati i kako će to izgledati u praksi? Da, dakle, teme su, kao što rekao ste, migracije, bezvizni režim, odnosno vizna liberalizacija, ilegalna trgovina oružjem i pitanja stranih boraca. Dakle, mi možemo očekivati u svakom slučaju kao Bosna i Hercegovina određene pohvale, imajući u vidu da nakon ovog dobrog izvještaja o napretku koji smo nedavno primili, budemo pohvaljeni kao zemlja koja statistički ima najmanji broj lažnih azilanata, što će biti osnovna tema i najveći fokus će upravo biti na tom bezviznom režimu, imajući u vidu, nažalost, činjenicu da neke druge zemlje Zapadnog Balkana imaju strašno velika povećanja lažnih azilanata koji predstavljaju veliki problem, prije svega Njemačkoj. Dakle, prije svega smjernice će se ogledati u tom pogledu. Da, naravno, sigurno će biti određeni smjernica kad govorimo i o stranim borcima, dakle koji odlaze s našeg područja prema Siriji i Iraku. Ali evo, ponavljam, ipak možemo i tu biti u neku ruku zadovoljni iz razloga što taj broj prema posljednjim podacima kad su u pitanju bosansko-hercegovački državljani opada. Kad sam već kod toga, kako je trenutačno sigurnosno stanje u zemlji? Imaju li nadležne sigurnosne agencije trenutačno kontrolu nad svim tim ljudima koji su eventualno sumnjivi, koji su potencijalni možda u budućnosti neki teroristi? U svakom slučaju da. Dakle, kad govorimo o ljudima koji odlaze na strana ratišta, da, mi smo to ponavljali i u prethodnom periodu. Dakle, svi ti ljudi su na neki način nadzirani, zavisi od stepena opasnosti. Moram vas pitati, opasnosti. Otprilike brojka, koliko je tih ljudi, koliko je držite pod kontrolom? Da vam kažem, mi smo imali u proteklom periodu preko 300 lica koja su učestvovala ili učestvuju u ratnim dejstvima na području Iraka i Sirije i mi znamo za njihova imena i identitete. I naravno, provjeravamo činjenice da li su zaista ta lica izgubila život, jer objava
Nečije smrti preko Facebooka ne znači da je to tačno. Kad smo kratko kod toga, samo molim vas kratko, čuli ste malo čas u prilogu, stručnjaci smatraju da je u suštini sustav neefikasan i da je zakazao na svim razinama kada govorimo po pitanju terorizma. Pa dobro, nevladin sektor može uvijek davati ocjene onako kako misli da je. Mi se u Bosni i Hercegovini borimo protiv ove pošasti. Mi smo prvi u regionu donijeli zakon kojim se kažnjavaju lica koja odlaze na strana ratišta. Da smo i u ovom posljednjem izvještaju o napretku pohvaljeni. Dakle, ja ne želim komentarisati. Dakle, vi smatrate da sustav drži to sve pod kontrolom? Naravno. Za kraj, samo kratko, molimo vas, šef ste monitoring tima za praćenje bezviznog režima. Znamo sada mnoge zemlje Europske unije, kada govorimo o Schengenu, su pojačale nadzor granica. Možemo li sada u budućnosti eventualno očekivati upitnost bezviznog režima za građane Bosne i Hercegovine ili je to pod kontrolom isto? Apsolutno pod kontrolom. Bosna i Hercegovina, rekao sam malo prije, ima statistički najbolje podatke kad su u pitanju lažni azilanti, što je osnova za eventualne suspenzije bezviznog režima. Dakle, s tog aspekta nema strana. I s tog aspekta apsolutno nema nikakvih bojazni da bismo mogli doći u neki problem sa bezviznim režimom. Gospodin Dalbošiću, hvala vam puno gostovanju u Dnevniku Federalne televizije. U Francuskoj se održavaju regionalni izbori, prvi od terorističkih napada u Parizu 13. studenog. Očekuje se da bi na izborima, koji se smatraju svojevrsnim testom za odgovor vlade na napade, krajnja desnica mogla zabilježiti povijesni uspjeh. U atmosferi napetosti tri sedmice nakon terorističkih napada u Parizu, u kojima je ubijeno 130 osoba i uz pojačane mjere sigurnosti, više od 44 miliona Francuza sa pravom glasa bira predstavnike za pokrajinska vijeća. Na listama je više od 21.000 kandidata. Prema posljednjim anketama, desničarski nacionalni front Marine Le Pen mogao bi osvojiti između 27 i 30% glasova u prvom krugu, koliko bi mogla očekivati i Republikanska partija bivšeg predsjednika Nikole Sarkozija. Mislim da je ovo važan trenutak, važan za budućnost naših regija, važan za budućnost naše zemlje, važan u pogledu katastrofalnih i dramatičnih događaja koji su pogodili Francusku. Analitičari izbore smatraju svojevrsnim testom na kojem će građani pokazati koliko podržavaju odgovor francuske vlade na terorističke napade u Parizu. Kao rezultat odlučnog odgovora na terorističke napade, francuski predsjednik François Hollande uživa veću podršku. Međutim, njegova vladajuća socijalistička partija nema tu podršku i procjenjuje se da bi mogla osvojiti tek 22% glasova. Biće kazneni glas sigurno protiv socijalističke vlade, možda malo manje u Parizu nego na drugim mjestima. Najveća prijetnja francuskoj demokratiji, ocjenjuju mediji, bila bi slaba izlaznost birača. Podsjećaju da je na prošlim regionalnim izborima 2010. godine odziv bio rekordno nizak, samo 46%. Od kada imam pravo glasa, skoro pa nikada ne propuštam glasanje. Smatram da je to moja dužnost kao građanina. Ovo su regionalni izbori i nisu previše motivirajući, ali zbog napada u Parizu odlučna sam da glasam. Ljudi ne shvataju zaista važnost izbora. Regije su proširene, imat će više vlasti i bit će mnogo važnije nego ranije. Glasači moraju shvatiti da je važno da se odazovu. Drugi krug regionalnih izbora zakazan je za 13. decembar i bit će odlučujući. Tada će se znati da li će pobijediti desnica ili ljevica koja gubi na popularnosti. Izbori, ali i parlamentarni, održavaju se u Venecueli. Ovi izbori bi mogli donijeti povijesnu prekretnicu jer je oporba veliki favorit u zemlji koja, usprkos naftnom bogatstvu, prolazi kroz tešku ekonomsku krizu. Skoro 20 milijuna građana pozvano je na birališta kako bi izabrali 167 zastupnika jednodomnog parlamenta. Socijalistička stranka predsjednika Nicolasa Madura nije uspjela ugroziti popularnost okruglog stola demokratskog jedinstva široke oporbene koalicije, koja je u predizbornim anketama imala od 14 do 35% glasova prednosti. Njihova pobjeda bi bila povijesna prekretnica, jer od izbora karizmatičnog Uge Čaveza za predsjednika 1999. godine oporba nije imala većinu u parlamentu. Visoko sudbeno i tužiteljsko vijeće Bosne i Hercegovine na sutrašnjoj će sjednici odlučiti o još jednoj seriji imenovanja nositelja pravosudnih funkcija. Među njima i o novim tužiteljima i sucima u tužiteljstvu i sudu BiH. Imenovanja koje provodi VSTV već dugo su predmet osporavanja. Poseban problem počinje predstavljati napredovanje, jer je sucima i tužiteljima sa nižih razina potrebno sve manje vremena, iskustva i referenci da dobiju mjesto u najvišim pravosudnim institucijama.
Praksa Visokog sudskog i tužilačkog vijeća BiH da, na primjer, za sudije suda BiH imenuje sudije općinskih sudova, i to nerijetko one koji su se godinama bavili isključivo parnicom, a u krivičnim odjeljenjima imaju tek nekoliko mjeseci iskustva, izaziva posebnu zabrinutost u pravosudnoj zajednici. Zbog jedne slične situacije, nedavno su sjednicu podvijeća koje je trebalo napraviti prijedlog kandidata za imenovanje VSTV-u napustili predsjednik Goran Radević i članica Ružica Jukić. To je tačno. Jer su neke kolege predlagale određenu tušteljicu koja je imenovana 2010. u kantonalno tušteljstvo, samo zbog nacionalnosti da ide u tušteljstvo BiH, ja ne pristajem na to. Sad kažem, možemo birati u niže nivoje, na viši nivo. O imenima kandidata zbog kojih je došlo do raskola u podvijeću niko ne želi govoriti. Ipak saznajemo da je drugi sporan prijedlog imenovanje sutkine općinskog suda u Sarajevu Sanele Rondić, koja pretendira na mjesto sutkinje suda BiH. Iako se njeno iskustvo sudije od 2008. uglavnom svodi na parnične postupke, u posljednjih godinu vodila je postupke u javnosti eksponiranim krivičnim predmetima, kao što su oni Živka Budimira i Mirze Hatića. Poznati sarajevski advokat i bivši član VSTV-a Asim Crnalić smatra je jednom od boljih sudija u općinskom sudu, ali princip je princip. Dok je bio u VSTV-u, zalagao se da se u sud i tužilaštvo BiH imenuju oni koji su već ostvarili značajne karijere i stekli ugled u profesiji. Naravno, i suci općinskog suda imaju karijerne rezultate, mnogi od njih imaju i vrlo visok profesionalni ugled, ali je red da se za suce suda Bosne i Hercegovine i za tužitelje tužiteljstva Bosne i Hercegovine izabiru kandidati prvenstveno iz reda sudaca okružnih, odnosno kantonalnih sudova. To je jedan normalan razvoj u karijeri suca, odnosno tužitelja. To takozvano preskakanje nivoa u napredovanju negativnim ocjenjuje profesor Nurko Pobrić, pravni stručnjak i višegodišnji sudija. Mi smo naučili u pravosuđu da idemo od početka. Općinski sud, pa neki, recimo u našem slučaju sada kantonalni sud, pa posle određenog broja godina onda tek u sud Bosne i Hercegovine. Međutim, nažalost, kažem, iz nekih razloga, ja ne znam koji, bilo je tog takozvanog preskakanja i čini se da to nije bilo dobro. Pri imenovanju sudija i tužilaca značajnu ulogu ima diskreciono pravo svakog člana VSTV-a da kandidata ocjeni na način na koji želi. Kriteriji su toliko rastegljivi da više bodova može sakupiti neko sa 5-6 godina iskustva nego neko sa 20 godina rada u pravosuđu. Dodajmo tome i činjenicu da se protiv odluke VSTV-a o imenovanju sudija i tužilaca ne može izjaviti žalba, već odluku može poništiti samo vijeće ukoliko prije nego što kandidat stupi na dužnost dođe do podataka koji mu nisu bili dostupni u vrijeme imenovanja, a rezultirali bi različitom odlukom. Može li Mostar postati glavni grad Federacije BiH? Inicijativa stara 15 godina ponovno je aktualizirana, ima gotovo jednoglasnu podršku stranaka u Hercegovini. Gradski odbor SDA Mostar ponovno je pokrenuo inicijativu da Mostar bude glavni grad Federacije BiH. Takva odluka o decentralizaciji Federacije Bosne i Hercegovine znatno bi osnažila južni dio federacije. Prvi korak ka realizaciji bio bi prebacivanje svih federalnih ministarstava u Mostar. Dok se ne postigne politički dogovor oko toga da Mostar bude glavni grad federacije, smatramo da bi dobro bilo da u Mostaru budu prebačena sva federalna ministarstva i da bude sjedište vlade federacije i kompletno, i da vlada federacije sa svim ministarstvom punom kapacitetu radi i živi u gradu Mostaru. Mostar, glavni grad Federacije BiH, jedna je od malobrojnih inicijativa u vezi sa ovim gradom o kojoj se slažu i SDA i HDZ BiH, te brojne stranke sa sjedištem u Mostaru, izuzev SDP-a. Svakako podrška toj inicijativi koja je ipak krenula negdje 1998. godine u Madridskoj deklaraciji, gdje su preduvjeti stavljeni da Mostar, ako će biti glavni grad federacije, prije svega bude jedinstven grad. Čelnici stranaka se slažu s idejom preseljenja kompletne vlade federacije u Mostar, uz napomenu kako ni pet federalnih ministarstava koja su trenutno smještena u Mostaru ne rade punim kapacitetom u Hercegovini. Da se vlada federacije kompletna smjesti u Mostari, mislim da ćemo tu naći na dobar odziv kod partnera u vlasti, da je to jedna realna stvar. Pa bi ja poželio prije svega da zažive ova ministarstva koja formalno po zakonu jesu u Mostaru, punim kapacitetom, a zašto da ne i sutra i čitava vlada da bude u Mostaru.
Odluka da Mostar postane glavni grad federacije kao i premještanje federalnih tijela u taj grad značila bi procvat juga Bosne i Hercegovine, smatraju bivši gradonačelnici, te dodaju kako Mostar ima sve kapacitete potrebne da ideja pređe u djelo. Mislim da bi to donijelo značajan poticaj i izgradnju u Mostaru, a i otvaranju novih radnih mjesta. Da je to jedno od pitanja praktično u kojem postoji konsenzus u gradu Mostaru svih građana, političkih stranaka i tako dalje. Dok se u strankama i stranačkim ograncima u Hercegovini uglavnom slažu, ostvarenje te ideje zavisiće od razumijevanja stranaka sa sjedištem u Sarajevu. Analitičari su skeptični da će sarajevska politička elita olako glasati za premještanje glavnog grada. Niti jednako tako da će glasovati da se federalna ministarstva presele u Mostar, jer to praktično znači gubitak birača, odnosno biračkog tijela koji su dominantno vezano za Sarajevo i Sarajevsku županiju. Nakon inicijative da Mostar bude glavni grad Federacije BiH, slijede razgovori političkih predstavnika o tome. U općini Miliću održani su prijevremeni izbori za načelnika općine. Jutros u 7 sati otvoreno je 14 biračkih mjesta, a počeo je raditi jedan mobilni tim priopćena iz Središnjeg izbornog povjerenstva BiH. Od ukupno registriranih 8491 birača do 15 sati na izbore izašlo 38% glasača. Na listi su dva kandidata za načelnika, Momir Lazarević iz SNSD-a i Miloš Radić iz SDS-a. Pripadnici Uprave civilne zaštite RS-a jutro su iz korita rijeke Bosne u Doboju uklonili avionsku bombu zaostalu iz Drugog svjetskog rata. Tijekom akcije evakuirano je stanovništvo iz kruga od 300 metara od mjesta gdje je pronađena bomba. Riječ je o bombi američke proizvodnje težine 226 kg sa 122 kg eksplozivnog punjenja. Nakon uklanjanja, bomba će na sigurnoj lokaciji biti i uništena. Bomba je iz korita Bosne u blizini porušenog Kraljevskog mosta uklonjena uz propisane mjere sigurnosti. Sve mjere predostrožnosti su urađene, sva sredstva neophodna za rad su angažovana. Evakuisani su svi koji su u okruženju 300 metara od same lokacije. Evo, predsjednici savjeta mjesnih zajednica su pomogli policiji u izvršavanju tog zadatka. Riječ je o avionskoj bombi, teškoj 226 kg opremljenom upaljačem, pa su poduzete dodatne mjere opreza. Zajedno sa pripadnicima SIPE smo obavili rengensko snimanje upaljača i procjene su naše da se može bezbjedno transportovati na lokaciju uništavanja. Bomba će biti uništena na lokaciji okolišta na planini Ozren. Ovo je treća avionska bomba pronađena u Doboju u posljednjih 10 godina. Javna ustanova Škola za odgoj, obrazovanje i rehabilitaciju osoba sa poteškoćama u psihofizičkom razvoju iz Zenice i Bosansko narodno pozorište u Zenici organizirali su četvrte smotre dramskog stvaralaštva osoba sa poteškoćama pod nazivom I ja to mogu. Oko 110 sudionika pokazalo je i ovoga puta svu svoju kreativnost. Da kultura nije rezervisana samo za privilegovane, pokazali su učesnici četvrte smotre dramskog stvaralaštva osoba s poteškoćama. Na sceni su pjevali, plesali, glumili, a njihove sposobnosti i želje nisu drugačije od drugih. Jako nam je značajna jer njome želimo ukazati na to da pozorište i umjetnost uopće nisu elitističke stvari, nego moraju biti dostupni svima. Korisnici Dnevnog centra u Visokom ove godine kroz predstavu Šašavi restoran pokazali su šta su naučili u posljednje 2 godine od kako je centar otvoren. Elvedin Hrustić kaže da nije imao tremu, a pljesak publike za njega je značio mnogo. Ma super, ono je, ma, uživanje. Jesi li se na trenutak osjećao kao neka zvijezda? Jesam, ono baš? Jesam, ono, ma ko prava zvijezda, rođen. I korisnici centra Vladimir Nazor iz Sarajeva kroz umjetnički i kreativni rad uspjeli su upoznati svoje vršnjake širom zemlje. Volim da nastupam u tačkama svim i volim plesiti muziku, to i sve volim. Nakon smo počeli da radimo i sama se djeca sve više uključivala, sve više zavoljala priču, vidjeli ste, oni su sretni, veseli, tako da smo mi postavili neki svoj cilj vezano za ovaj samu priču Hiljadu i jednu noć. Mladi Bišćani ove godine pokazali su svoje umijeće u izvedbi lutkarske predstave, a Mostarci su ostali tradicionalno vjerni bajkama.
Danas se obilježava blagdan Svetog Nikole, zaštitnika djece, moreplovaca, putnika i majki. Ovaj dan osobito raduje djecu jer im Sveti Nikola donosi poklone kao nagradu za njihovu poslušnost tijekom protekle godine. Tako je u crkvi Franjevačkog samostana Svetog Ante na Bistriku u Sarajevu upriličen doček jednog od najomiljenijih katoličkih svetaca i prigodan program namijenjen zabavi, ali i edukaciji djece. Prema vjerovanju, Sveti Nikola je još za života bio poznat po dobrim djelima, a novac naslijeđen od roditelja razdijelio je nemoćnim, starim i bolesnim. Ovaj porijeklo maloazijski hrišćanski svetac iz 4. stoljeća i danas je omiljen, a obilježavanje njegovog blagdana osobita je porodična tradicija. Prenosimo stvari s koljena na koljeno, čuvamo naše običaje, živimo u Bosni i Hercegovini koja je multietnička, uživamo u tome, uživamo s našim susjedima i radujemo se svakom blagdanu. Kao i njihova djeca danas, roditelji su i sami nekada Svetom Nikoli danima unaprijed pisali pisma i javljali mu da su tokom cijele godine bili dobri, kako bi na današnji dan dobili poklon, a ne šibu od Krampusa. Zovem se Mati i za mene znači da sam dobio paket sa Svetog Nikoli veliko veselje. Pa nije da nisu mogli biti bolji, ali nisu bili tako loši. Ivan Šanović. Hoćeš slušati čitav naredni godin? Pa vidit ćemo zato. Obilježavanje blagdana Svetog Nikole, očuvanje je tradicije, ali i prilika za prenošenje univerzalnih ljudskih vrijednosti na mlađe generacije. Židovi širom svijeta večeras dočekuju Hanuku, blagdan svjetla, kojim obilježavaju oslobođenje od grčkog osvajača. Svečanost paljenja svijeća je održana je večeras u židovskoj općini u Sarajevu. Prema legendi, borci Jude Makabija su ulaskom u Jeruzalem pronašli svjetiljku koje je ulje gorilo 8 dana i 8 noći, što je predstavljalo čudo. Ovo je blagdan ulja, spremaju se jela u dubokom ulju, ali bosanski židovi često spremaju posebni kolač, Hanuka halva, koji je sličan onom bosanskom. A kolumbijski istraživači pronašli su olupinu španjolske galije San Jose iz flote kralja Filipa V, koja je potonula prije više od 300 godina. Vjeruje se da je galija prevozila velike količine novca, zlata i dragog kamenja. Vlasništvo nad blagom vrijednim 1 milijardu funti predmet je dugogodišnjeg sudbenog spora. Naime, 1981. godine američka kompanija za pretraživanje oceana objavila je kako je upravo ona locirala galiju na mjestu gdje je potonula. Američka vlada kasnije obećala da će eventualno pronađeno blago dati Kolumbiji, što je podržao i sud, ali samo ukoliko Kolumbija smatra da je riječ o nacionalnoj kulturnoj baštini. U protivnom, blago će biti podijeljeno na 2 jednaka dijela. Gledali ste Dnevnik, za nekoliko trenutaka slijede sport i vrijeme. Želim vam ugodan ostatak ove nedjeljne večeri. Lijep pozdrav!